U Poreću se okupila krema Hrvatskog sveučilišnog sporta koja se u 8 sportova borila za naslove prvaka države. Izrazitu dominaciju u momčadskim sportovima pokazali su studenti sveučilišta u Zagrebu, osvojivši 6 zlatnih medalja. Unisport Finals je studentima ponudio dobru zabavu i izvan terena. Sve je to bila uvertira u veliki sportski događaj koji nas uskoro očekuje u Zagrebu i Rijeci. Unisport Finals ove godine je bio rekordni prema broju natjecatelja te je okupio ekipe s 14 visokoškolskih institucija i to sa svih 8 hrvatskih sveučilišta. Oko 800 studenata sportaša borilo se za naslov prvaka u futsalu, košarci, odbojci, rukometu, odbojci na pijesku, šahu, tenisu te stolnom tenisu. U najpopularnijem sportu pobjedu je odnijelo Zagrebačko sveučilište. Su nam stvorili probleme, prva dva udarca, dva gola, ali jednostavno bili smo, znali smo glavi, smo bili pravi, spremni, znali smo da smo bili bolji, dečki su bili pravi lavi su ovi dečki bili. Ne. U finalu ženske odbojke susrele su se studentice Splitskog i Riječkog sveučilišta, a slavile su djevojke sa sjevernog Jadrana. Mi smo već protiv njih igrale, bile kod nas u Rijeci, isto su nam stvarale dosta problema, bile po i ovdje sad, ali mislim da smo ekipno i ko klapa uspjeli to sve jednostavno razraditi, da smo uspjeli pobijediti. Ove godine sam preuzela ture, napravili smo jednu selekciju koja se pokazala kao dobra, eto, malo se okupile, trenirale i napravile odličan rezultat. Ekipa Rijeke je puno na okupu, to su cure koje se znaju. Ovdje imamo igračice iz 4-5 klubova, imamo čak i studentice koje se nisu nigdje aktivne, tako da mogu samo reći da sam ponosna na njih i na igru koju su prikazali. Ovakve događaje nemoguće je organizirati bez pomoći volontera. Ovo volontiranje u Poreću vidjela sam kao jednu dobru priliku za upoznati mnogo mladih ljudi iz cijele Hrvatske, zabaviti se, a također učiniti nešto korisno možda za moju budućnost u vidu nekih novih iskustava. Jedan od ciljeva Unisporta su i dualne karijere, odnosno sustav u kojem obrazovanje i sport idu ruku pod ruku. Kad našim sportašima umjesto uz sportski razvoj uspijemo omogućiti i obrazovanje, sutra dan ćemo stvarati stupove društva, a ne socijalne slučajeve, kakva je danas česta situacija u našem sportu, i dugoročno je to zasigurno isplatljivije i jeftinije za cjelokupni proračun Republike Hrvatske, i to će zaista biti jedna prava revolucija hrvatskog sporta. Za organizatore, ali i mnoge sportaše, ovo je bila posljednja velika proba za nadolazeće europske sveučilišne igre kojima će domaćini ovog srpnja biti Zagreb i Rijeka. U Hrvatsku će stići više od 5000 sportaša iz cijele Europe, a među njima će se naći i velik broj domaćih natjecatelja koji su u Poreću pokazali da su spremni i da od njih možemo mnogo očekivati.